Gospodine Čović, dobrodošli. Bolje vas našao. Dugo pratim vaš politički rad i nisam kod vas primijetio toliku euforiju kao što je bilo u prvom mjesecu ove godine, pogotovo u drugom i 14. drugog kada ste predali aplikaciju za ulazak u Europsku uniju. Šta se dogodilo među vremenu? Pa sa razlogom. I euforija i optimizam, jer ja mislim da smo zaslužili da i sve naše žitelje Bosne i Hercegovine na jedan primjeren način dovedemo u poziciju da osjećaju ono što radimo, i koliko god to bilo teško, u tom trenutku je to izgledalo uistinu dobro. Otvorila se vrata Brisela. Iz Brisela su odjednom počeli dolaziti pozitivni komentari, ali evo, zadnjih 10-15 dana, možda je koji dan duže, ponovno smo u jednom zastoju, jednoj laganoj krizi. A zbog čega je ta kriza? Koliko se sjećam, govorili ste mi tada kako imate namjeru oformiti tim 200 mladih ljudi koji ćete zaposliti, sa koji govore dva jezika. Ja sam bio malo skeptik i rekao sam vam kada predsjedavanje preuzme Bakir Izetbegović da će biti određenih problema. Ovih dana je INSKO izjavio da Bosna i Hercegovina nije zaslužila da preda aplikaciju. Krupne su to riječi visokog predstavnika, pogotovo ako znamo da on neće nešto reći ako nema saglasnost Brisela. Da, ali kad visoki predstavnik nešto kaže, a ima ovlasti i ulogu u Bosni i Hercegovini zadnjih 20 godina kako ima, onda to je neka zajednička odgovornost. Treba uistinu malo drugačije oko toga promišljati. Uz uvažavanje gospodina Valentina Incka, ja mislim da je Bosna i Hercegovina itekako zaslužila ovu aplikaciju. Ovisi čime to upoređujemo. Ako vidimo današnje članice Europske unije, pa puno parametara, jedan dio njih i danas nisu daleko otišli od Bosne i Hercegovine. Ako ćemo to upoređivati, onda ja mislim da smo mi itekako zaslužili ovu aplikaciju. Druga stvar, ovo je samo aplikacija. Iz aplikacije, evo, ja se nadam u narednih mjesec dana da ide taj pozitivan odgovor, a tek onda ide odgovor na pitanja, eventualni kandidatski status i ko zna koliko u tim poglavljima, njih 34 ili ko zna koliko će ih biti za nas. Može to trajati kao u Turskoj, evo vidite koliko traje taj dio kandidatskog statusa za neke druge, možda neko kraće vrijeme, ali jedno vrijeme iskušenja, i ja ne vidim da smo mi trebali u fazi predaje zahtjeva za članstvo imati uređenu Bosnu i Hercegovinu kakva je, ne znam, neka stabilna danas članica Europske unije. Do toga tek trebamo doći kroz ove aktivnosti koje slijede. Tako da sam ja uvjeren da smo mi u pravo vrijeme predali aplikaciju, možda smo to trebali uraditi ranije, jer ja duboko vjerujem da će nas ona sama po sebi, kad dobijemo ovaj pozitivan odgovor i upitnik, natjerati da neke stvari više nećemo moći stavljati pod tepih, izbjegavati svoje obaveze ili tražiti neku alibi politiku koja je kod nas, evo, ponovno danas na sceni. Ali do koga je, čija je odgovornost što Bosna i Hercegovina uporno stoji, ili da bude malo i konkretni, ide nazad, ide u rikverc? Pa to je problem. Nije problem da ona stoji. Znači, uhvatili smo jedan zamah. Problem je što u nekim stvarima možemo otići nazad. I da li je razlog ovih 5 ili 6 mjeseci pred lokalne izbore, kad se obično prave izjave koje bi trebali mobilizirati nekakva glasačka tijela na jednoj, drugoj ili petoj strani, sasvim je svejedno, ili je zamor materijala, ili je neprilagođenost onog što radimo ulogama koje smo preuzeli. Predsjedništvo danas je na sebe preuzelo jednu krajnje veliku odgovornost, i to vrijeme prisjedavanja u kojem sam ja bio 8 mjeseci, ja sam to tako shvatio, i za to vrijeme sam, ne znam, obišao 20 zemalja, ostvario jedan ambijent, bio bar 8 puta u Briselu, kako bi se na neki način ohrabrili oni koji su trebali donositi odluke, i kad su došli u poziciju da preuzmu naš zahtjev, vidjeli ste ko nas je sve tamo dočekao. Tim tempom moramo nastaviti, taj tempo se ne može ublažiti, bez obzira na lokalne izbore, bez obzira na iskušenja koje nas dalje čekaju, mi moramo stvarati jedan potpuno drugačiji ambijent u Bosni i Hercegovini od onog kojeg imamo zadnjih mjesec dva. Sluškajući priču europskih parlamentaraca, pogotovo iz Hrvatske, i oni su skeptici, žele Bosnu i Hercegovinu u Europskoj uniji, ali jednostavno to ne ide. Mislite li i dalje da smo na pravom putu, i što treba uraditi da taj put bude barem malo brži? Pa evo, ja sam prije 5-6 dana razgovarao sa ključnim ljudima diplomacije Slovačke, koji će preuzeti od 1.7. predsjedavanja Europskom unijom, i želio sam upravo u najdirektnijem razgovoru čuti što su potrebni koraci danas, svjesni da ti ljudi znaju dobro kako su odnosi u Bosni i Hercegovini, dugo su vremena proveli s nama, prijatelji su, imaju opredljenost ka proširenju, nisu zatvoreni kao neke druge članice Europske unije, i došli smo do toga da trebamo dvije stvari završiti. Jedna je mehanizam koordinacije, i uvjerili smo se tada da je nužno
dva ili tri koraka napraviti u pregovorima koji se završavaju sa vladom Republike Srpske, sa gospođom Cvijanović i da taj posao bude završen. I druga je stvar, prilagodba SPP-u. Također, predsjedništvo i vijeće ministara ima obavezu da u narednih 5-6 dana to završi. To je sad obaveza i vijeća ministara i predsjedništva. Nikakvo prolongiranje i čekanje da izbori prođu pa da onda sa takvim aktivnostima izađemo. Ako te dvije stvari završimo, ja sam dobio apsolutno uvjeravanja da će na ministarskom sastanku 13.7. doći do te pozitivne ocjene onog što smo uradili i da ćemo onda krenuti u jednu aktivnost odgovora na taj upitnik. Jedna od stvari koje Bosna i Hercegovina mora uraditi i treba uraditi je sad, je li je uradila ili nije, i popis stanovništva. Taj popis stanovništva je razjedinio i predsjedništvo. Je li to baš moralo biti ovako kako je bilo? Apsolutno nije moralo biti, kao što nije moralo biti čitava silna rasprava o mehanizma koordinacije koju vodimo zadnjih godinu dana, jer smo te stvari usuglasili u strukturi ljudi koji su za to bili zaduženi, a onda se odjednom pojavi jedna potreba da neko napravi malo nekog otklona ili da nešto sitno profitira. Što se tiče popisa stanovništva, on nama za pozitivan odgovor ne treba, ali će nam i tekako trebati za onu statistiku nužnu o Bosni i Hercegovini. Kako ćete napraviti odgovor ako nemate ključne podatke koji su vjerodostojni, a vjerodostojno se upravo mjeri upravo tim popisom stanovništva na kojeg smo mi čekali od 1991. godine. E sad, ono što se uradilo je odudarlo od duha dogovora i klime koji smo napravili samo 7 ili 8 dana prije. Ja mislim da smo tu napravili jednu pogrešku. Sad treba vidjeti kako iz nje izaći. A gospodin Ivanić kaže da ste mu zabili nož u leđa. Ja mogu da iščitavam da se sumnja kako postoji koalicija bošnjačko-hrvatska protiv Srba. I da je gospodin Jukić to iznio podatke o popisu i da ste vi znali za njih. Prvo da pitam, jeste znali uopće da će popis biti objavljen? Znači, popis nije objavljen, on će tek objavljivati. U pitanju metodologije. Tek bi se sad na osnovu metodologije koja je stavljena danas svjetlo javnosti, ova rasprava se vodi oko te metodologije, mi trebali doći do podataka. Zanimljivo su dvije stvari. Jedna je kako neko zna stvarno što će biti objavljeno na usvojenoj metodologiji, ako su ti podaci do sad bili tajni. Evidentno u ovoj zemlji ništa nije tajna, evidentno se špekulira, krši zakon, to su kaznena djela također. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija je odgovor na direktno vaše pitanje. Znači, svi smo mi uključeni bili zadnjih 5 ili 6 mjeseci, jer sam popis se čak stavlja u kontekst naših preduvjeta za predaju zahtjeva za članstvo. Ako se sjećate, 12. prvog mjeseca, pa i tada kad sam ja govorio, rekao sam da mi to možemo završiti. Znači, objavljeno je na desetke i desetke razgovora predstavnika RS-a, Federacije Razne Bosne i Hercegovine i činilo mi se da smo vrlo blizu rješenja. Međutim, na direktno pitanje da li sam znao da će gospodin Jukić to objaviti taj dan, ja sam bio u Lurdu, nisam apsolutno znao i mislim da bez obzira na to što ja mislim o metodologiji i o načinu razgovora koji smo vodili, da je trebalo malo više sluha, jer smo pred otprilike ovog dogovora oko same metodologije imali sastanke ovih stranaka gdje smo zauzeli jedan stav kojom dinamikom i kako ćemo riješiti pitanje 1.7. kao onog roka koji je zakonu definiran kao rok kad se treba objaviti rezultati popisa. A da li je gospodin Jukić objavio to što je objavio metodologiju, kako vi kažete, po pritisku tužiteljstva Bosne i Hercegovine, jer išle su poprilično oštre prijetnje iz tužilaštva ako se to ne uradi, da je, ne znam, 50 miliona konvertibilnih maraka proćerdano ni u šta, da neko mora odgovarati i tako dalje. Ili je to bilo nužno zlo do kojeg se moralo doći ovih dana? Pa ja ne vjerujem da je to pritisak tužiteljstva. Jer ako je to, onda smo u problema, ozbiljnim problema, svi skupa. I ja sam uvjeren da ljudi iz tužiteljstva na taj način nisu uopće ni razgovarali. I nemam pojma o čemu su uopće razgovarali, ali vjerujem da to nije razlog. Razlog je nešto drugo, da se već jedno mjesec ili dva dana u svim medijima vodi rasprava oko toga kako je upravo, ja mislim da je to problem, kako je upravo direktor na razini, agencije na razini Bosne i Hercegovine, najodgovorniji i tako dalje, pa ste slušali predsjedavajućeg vijeća ministara gdje poziva gospodina Jukića to govori, pa ste slušali, ne znam, ministra Adila Osmanovića to govori, pa i sve druge SDA-ove ministre na razini Bosne i Hercegovine koji su na sličan način zadnjih 15-20 dana u kontinuitetu pravili pritisak. I to sam ja u raspravi kad smo sjedli zajedno i gospodin Ivanić i Bosić i Zedbegović i, ne znam, Denis Zvizdić, vrlo jasno kazao. Mislim da to nije način ako želimo
I šta smo s time dobili? Sad smo napravili nesporazum koji će nas u biti zadržati na ovom mjestu ili čak vratiti nazad, kako ste kazali, umjesto da smo išli mnogo brže naprijed. Indikativna izjava člana predsjedništva iz reda srpskog naroda Mladena Ivanića koji je rekao: nemojte se čuditi mojim budućim potezima. Ne znam što je po tim mislio reći Mladen. Ja sam s njim razgovarao ovih dana. Ja mislim da je pretjerano brzo reagirao na način da mu je neko, kako on kaže, okrenuo leđa, on je to koristio malo drugačije izraze, evo ja i neću ponoviti, jer to stvarno ne odgovara stvarnosti. Znači, nikad na bilo koji način ja i predstavnici SDA nismo razgovarali da ovakvu aktivnost napravimo, znači tog dijela uopće nema i mislim da treba te stvari staviti u razgovorima svih nas zajedno na sto, raspraviti, pogledati jedan drugima u oči i doći, a ja mislim da smo dobrim dijelom to već eliminirali, tako da dva člana predsjedništva nisu na bilo koji način djelovali protiv jednoga, čak vidim špekulacije da neki znaju radi čega smo to uradili, tako dalje, znači najodgovornije govorim da tog primjesa takve jedne aktivnosti apsolutno nema, da smo napravili po meni jedan pogrešan potez, ne mislim u sadržaju, nego vremenski i na drugi način. Znači, morali smo pripremiti čitavu aktivnost, pa onda je odraditi. Mislite li da će doći do trusnog djelovanja političkog u samom predsjedništvu? Pa ne bi smjelo. Mi smo, znači, dva puna ciklusa u predsjedavanju gospodina Ivanića držali se vrlo jasnog načela. Nema preglasavanja, nema čak ni dogovornog preglasavanja, izuzmanja stava. U predsjedavanju, dok sam ja bio 8 mjeseci, tog smo se slijepo držali, čak je bilo nekako dogovora ili želje da se dogovorimo, ajde da jedan ostane uzdržan, da neke stvari riješimo. Insistirao sam na tom jedinstvu predsjedništva. To će Bakir također morati uraditi. Sad je po meni najviše odgovornost na njemu, on je predsjedatelj, naravno, tu smo zajedno, ali on je predsjedatelj, on daje ton i on će morati naći recept kako sa gospodina Ivanića uvjeriti da nije bilo nikakvih, evo ja sam rekao vrlo jasno što mislim o ovome, ne samo oko ovog pitanja, nego i nekih drugih, i da vratimo stvari tamo gdje im je mjesto predsjedništvo, se ne bi smjelo na bilo koji način preglasavati, jer ako se to desi, znate, vi onda imate vitalni nacionalni interes, onda imate druge rasprave i to je onda početak ulaska u neko područje rada kakva smo imali u zadnjih 10 godina, koje neće donijeti ništa dobro. Ali vi ste predsjednik HDZ-a, gospodin Izetbegović je predsjednik SDA. Imate li osjećaj da je Ivaniću nanešena politička šteta u Republici Srpskoj? Jer nakon ovakve odluke zvanična politika u Republici Srpskoj može likovati. I kao što se često događa u Banja Luci, neko može biti proglašen i neprijateljem države. Ne mislim, može biti obrnuto. Ajmo stvari postaviti ovako, da je upravo urađeno da bi gospodin Ivanić ojačao svoju političku poziciju, iako je se on izdvojio s liderske pozicije stranke, prepustio je gospodinu Borenoviću. Mogla bi kalkulacija biti malo drugačija sa spinom koji kaže idemo ojačati gospodina Ivanića, da pa sad pokaže da je pravi borac za Republiku Srpsku u predsjedništvu, da ovi iz vijeća ministara na sličan način djeluju i tako dalje. Zašto ne bi na taj način postavili stvari? Dobro, zato što ste optimista, vjerovatno. Pa ja to postavljam i ovako, jer partnerstvo SDA i Saveza za promjene, kako su ga definirali, je vrlo jako partnerstvo. Ja sam se to partnerstvo samo priključio kao takvom i vrlo profesionalno odrađujem ono što sam prihvatio. Tako da ja vjerujem da će on između sebe naći rješenja. Dok smo na terenu te politike Republike Srpske, još jedna me stvar živo interesira. Vi se niste oglasili o slučaju Komarica, ako postoji slučaj Komarica. Pa evo, vi ste odgovorili, zar postoji slučaj Komarica? Ja imam istječen takav dojam. Da. Više ne znam da li treba Dodika braniti od Komarica ili Komarica od Dodika, da li Banja Luku od Komarice, Komarica od Banja Luke, Dodika od Ljubića i Karamerka i tako u krug. Znači, što nam je to trebalo? Apsolutno nam nije trebalo. Proizvršni otac biskup je kazao, to nisam ni čuo što je kazao, pa je poslije to čak i demantirano da je izvučeno iz konteksta, ne znam, izjava koja je, kada je zatražena ta isprika. Ja osobno mislim da mi političari na bilo koji način se ne smijemo uplitati u izjave vjerskih lidera. Jer, hoću li isto morati večeras odgovarati na izjave Rejsa? U Švicarskoj. Malo kasnije hoćete, da. Pa, znači, moramo se ostaviti po strani. Neka svako radi svoj posao. Ja imam jedno vrlo jasno osjetilo prema Blajburgu, prema vremenu 41. i 45. i oko toga imam vrlo jasan stav, kao što imam vrlo jasan odnos i prema 90. 92. ili 95. godini. I na bilo koji način 2016. godine, da mi danas pravimo analitiku kad pričamo o budućnosti, a da se vratimo 70 godina unazad ili svejedno 25 godina unazad, ja mislim da apsolutno je neprimjereno s moje strane i zbog toga sam zauzeo ovakav stav. Vaš stav je ispravan, ali nemoguće je pobjeći od te priče koja to ja razumijem. Vode
dotiču iz Srbije i iz Hrvatske pogotovo. Jednostavno se o tome mora pričati, mora se razgovarati, jer svi naši ratovi balkanski nisu završeni, pa čak ni prvi balkanski rat vjerovatno. Pa evo, još se oni vode u glavama i nas i puno onih koji imaju šansu biti blizu mikrofona pa nešto izjaviti, bez obzira u kom kontekstu. Ja sam siguran da proizvršeni otac biskup je imao časne nakane i namjere jer on je takva osoba, ali mi ne smijemo pasti u zamke, još jednom kazati, bilo kakvih analiza, jer ćemo se vratiti u to vrijeme o kojima vi govorite. Doćemo do balkanskih ratova, bojim se ko, kada, koga i tako dalje. Ja mislim da tu aktivnost treba raditi neko drugi. Mi smo vezano za to vrijeme kazali i kao stranka i ja osobno što mislim o svakom od tih povijesnih datuma i aktivnosti koje su dešavale kako jesu. Imam vrlo čist stav oko toga, nedvosmislen, ali sve drugo bi bila špekulacija i ja ću opet kazati, je li ovo bio nečiji spin da sad uđemo u raspravu i svađu između hrvatskog i srpskog naroda ponovo, kao da nam je tih rasprava i svađa bilo malo u proteklih 70 godina. Ali ko je radio, gospodine Čoviću, taj spin ako Hrvatski sabor o tome razgovara? Ako se tamo iznese za saborskom govornicom, ja taj sabor izuzetno poštujem. Da, da. Informacija koja, pokušao sam da vidim sve izjave svih političara iz Republike Srpske i moram priznati kao Hrvat, ja nisam vidio ni jednu prijeteću poruku prema gospodinu Komarici. Istini za volju. I njegova je poruka malo zaspinovana. Da. Upravo se ovdje radi o političkim spinovima i potrebe onih koji su vješti da ubace jedan kamen razdora u ovaj prostor i moj je zadatak da učinim sve da to spriječim. Ja hoćete li moći? Pa siguran sam da hoću. Siguran sam da hoću. Bez obzira šta će ko dodatno još izjavljivati na bolje večerašnje izjave. Mm-hmm. Apsolutno. Mi znamo što hoćemo. Znamo kakav odnos želimo u Bosni i Hercegovini. Nećemo pasti na bilo čije izjave. Bile u Švicarskoj, na Blajburgu, Banja Luci, Mostaru ili Sarajevu. Bez obzira od koga dolazi. Zašto se odjednom toliko uključuje vjerskih poglavara u političku priču? Izjava Rejsa, aktuelnog Rejsa Kavazovića, moram priznati da me iznenadila, jer znam da je taj čovjek nakon Srebrenice izdao hudbu po kojem ne smije se naškoditi ni jednom čovjeku koji je druge vjeroispovijesti od muslimanske, od islamske, i odjednom se pojavi izjava kakva jeste. Jer i vas kao političara, kao člana predsjedništva, kao budućeg predsjednika i bivšeg predsjednika države, pomalo strah tih vjerskih i takvih izjava. Pa prije svega, evo, kad sam rekao za preuzvišenog oca Komaricu, biskupa Komaricu, što mislim, jer ga izuzetno cijenim, poštujem i kao osobu i svećenika, siguran sam da nisam čuo izjavu Rejsa izvorno, jer smo je zajedno slušali tri člana predsjedništva, pustili smo je da čujemo, da ne bude špekulacija oko toga, ja ne bih vjerovao da je on to i kazao. Obzirom da isto jednako cijenim Rejsa, počesto i razgovaramo, znam što su njegove vrijednosti, kako gleda i na politiku i na život u Bosni i Hercegovini, ja to mogu pripisati samo jednom ambijentu. Nismo mi svi jednako vješti pred mikrofonom i pred masom ljudi. I tada mnoge ponesu i emocije i osjećaje i tako dalje. Kaže se neka viša istina. Ono što je kazao, on je dva puta ponovio da ne bude sporno ništa oko toga, ali mislim što prije sjednemo za sto i to raspravimo da će nam biti svima lakše. Ne smiju emocije vladati bilo kojim od osoba koji predstavljaju svoj narod, koji vode svoj narod, bez obzira su li vjerski dužnosnici, političari ili kako već danas imaju ulogu. Ali zašto, gospodine Čoviću, niko ne razmišlja o narodu? Znate, narod se plaši priče obično tamo gdje se pojave hođe i popovi, paroci hođe i popovi, poslije dolaze topovi. Tako barem pjeva Balašević, učila se istorija. Povijest je tako. Svjedok takvim stvarima, tako je. I zato ja mislim da to treba žurno sjesti, pokušati smiriti strasti. Ja mislim da je, pa što se tiče vjerskih lidera, zna se ko u Bosni i Hercegovini treba da je okupi. Zato i postoji Međureligijsko vijeće. To mi je zadatak za 20 godina. Što se tiče političara, opet zna se ko to treba da okupi. I to radimo. I ja sam i razgovarao sa svim dužnosnicima, liderima i mislim da je to put. Bilo koja suvišna riječ može nepopravljivo stvari vratiti 10 godina unazad i mislim da zbog toga treba uredno riječi odvagati. Bolje nekad popiti malo vode pa zašutiti nego ponukan ohrabrivanje masa koji očekuju u nekom ambijentu, bez obzira koji je to ambijent, ili saborski, ili vlade, ili neko javno okupljanje koji će sve češće biti u Bosni i Hercegovini, se primit ćemo izborima. Treba znati što smijete i na koji način smijete graditi svoj populizam, svoju političku popularnost. Nikad
na štetu onih koji možete vidno povrijediti jednom rečenicom. E, takvi rečenica je bilo previše možda zadnjih 10-15 dana. Hoće li se poštovati taj kodeks nepisani? Morat će. Svako od nas nosi svoj dio odgovornosti i bojim se da ne smijemo, kažem još jednom, zatvoriti se. Bez obzira govorimo o pravoslavnoj crkvi, katoličkoj crkvi, islamskoj zajednici ili politikama koliko god ima u Bosni i Hercegovini, ne smijemo se zatvoriti u te svoje zatvorene prostore. Oni su toliko niski, toliko mali, toliko ograničeni. Mi bez uključivanja u širu masu, u jednu mrežu, svi ti aktivnosti nemamo nikakvu šansu. A ovako smo pouzdano osuđeni na propast, na ispaštanje i još se mi nismo slobodili pošasti zločina prethodnog rata. A kucati na vrata nekog novog sukoba bilo bi krajnje neodgovorno. Pogotovo što bi to bio kibernetički rat, a ne normalno. Dobro, vi ste čovjek koji je optimista i obično govorite ovako, evo, vi se ne mijenjate, čini mi se, 20 godina. Međutim, lako je vama reći trebamo sjesti, trebamo dogovoriti sa Reisom, sa Komaricom, biskupom, sa Bakirom, pa sjedate vi s Bakirom pa se ništa ne možete dogovoriti. To je problem, sporo se dogovaramo. To sam je rekao. Ne sporo, vi se nikako ne dogovarate. Ma dogovaramo se, to je problem. Dogovaramo se, međutim, imamo dva problema. Jedan je što to radimo vrlo sporo, bez hrabrosti da donosimo odluke. I s druge strane, čak jedan dio tih odluka ne provedemo kako smo se dogovorili. Primjer za to je, evo, zadnji dogovor oko popisa stanovništva. Ajte prvi, šta je sa Mostarom? Isto je stvar za Mostar. Znači, mogli bi nabrajati sa desetke ti primjera, bo i kazali stvarno mi ništa ne radimo. Međutim, radi se puno. Međutim, nedostaje nam te hrabrosti. Ja osobno sam do kraja predan ovom projektu i ne bi sjedio u predsjedništvu da ne vjerujem da i u prestale 2,5 godine možemo raditi čudo u Bosni i Hercegovini. Često me demantiraju upravo ovim primjerima, ali ja ne vidim drugog puta do ovoga. I sjedili smo ovih dana, proces Brdo Brijuna je okupio i gosta iz Italije, ali i sve naše lidere Slovenije, Hrvatske, pa dole do Albanije. Razgovarali smo dosta, ja bih rekao, hladne glave o svim i tema, dosta otvoreno oko toga. I takvi razgovori jednostavno i nas trebaju na neki način obvezati da mnogo odlučnije radimo u Bosni i Hercegovini, jer treba i prihvatiti kao realnost. U Bosni i Hercegovini bilo koja nestabilnost neminovno, nestabilnost donosi i istočno i zapadno od Bosne i Hercegovine. I raspravu i u Saboru i u Skupštini. Znači, ne znamo li to procijeniti realno, onda smo, ne može meni pomoći niko iz Zagreba ili ne znam nekom Srbinu, neko iz Beograda ili ne znam ko, Bakiru ili sličnima iz ne znam iz koje destinacije svijeta, ako mi sami nismo u stanju to organizirati, jasno predočiti svojim ljudima, jer vidite ovaj talas odlazaka iz Bosne i Hercegovine kakav jeste, a realan. Bojim se da smo onda u jednoj teškoj zabludi. Vraćanje u povijest ili držanje u ovom trenutnom trenutku, to znači apsolutno zaostajanje. Drugi će otići puno dalje nego što su već otišli. Moja ambicija, moja misija je bila sustići Crnu Goru i Srbiju. I tvrdim da još uvijek imamo apsolutno šansu da to uradimo u ovom mandatu. Da, i uporno govorite Bosna i Hercegovina je moja država i tako dalje. Malo vam ne vjeruju neki koji ne dolaze baš iz tog dijela i vi ste toga svjesni. Ali na sve ovo što ste vi rekli, u sva vaš optimizam, ja ću biti direktan i konkretan. Zar je moguće da se vi i Bakir Izetbegović ne možete dogovoriti samo zbog jednog imena koji se zove Dragan Lukač? Nema to veze s tim. Imate dva Dragana Lukača, pa može se napraviti. Govorim o onom iz federacije, iz federalne policije. Ja mislim da ni jedno ime, bez obzira koji u dužnosti, pa i ne znam ako ste mislili na ljude koji rade u MUP-ovima i u Republici Srpskoj ili ovaj u Federaciji, rekli ste za ovog u Federaciji, ne može biti prepreka bilo kojem dogovoru. To je pitanje profesionalizma odnosa i to nema veze sa dogovorima ili nedogovorima. To je pitanje hrabrosti, odgovornosti, liderske odgovornosti i mi se moramo jednostavno potpuno drugačije ponašati nego što smo se ponašali zadnjih 10 godina ja osobno. I to prakticiram, to praktično radim i to želim primiti svoje kolege. Ne uspijemo u značajnoj mjeri, ali ja neću odustati, vjerujte mi, oko toga. Ja ću sve učiniti da mi u narednih 10 dana stvorim ambijent da gospodin Lajčak i Slovačka nam mogu dati zajedno sa 28 kolega pozitivno mišljenje za Europsku uniju. Što god neko govori, ali mi to zaslužujemo, ne zaslužujemo. To je naša odgovornost, to je naša obaveza. Onaj ko to ne želi uraditi u bilo kojem segmentu, morat će odgovoriti ovoj javnosti radi čega to ne radi. Pokušavate mi izbjeći nekako politički to pitanje ili ajde da opet budem još konkretniji. Što vam smeta Dragan Lukač? Ovaj iz Sarajeva. Da, meni apsolutno ne smeta. Apsolutno nijedan profesionalac ne smeta. Međutim, mi moramo posebno na tim osjetljivim mjestima
kad su u pitanju obavještajne agencije, policijske agencije, znači sigurnosne agencije, pravosuđe, imati do kraja neovisne ljude, profesionalce, ljude koji su spremni nositi sa izazovima posla kojeg imaju, svi oni koji otvaraju bilo kakve sumnje. Mm-hmm. Ja mislim da je mudrije da se sklone od tog posla, nego da, jer tu mala greška ili organizirana, ciljana greška ili iskonstruirana greška može napraviti nepopravljive posljedice za Bosnu i Hercegovinu. Dovoljna jedna dezinformacija, jedan spin da trajno destabilizira neki prostor, trajno uništi odnose između ljudi itd. Previše je toga bilo zadnjih 15 godina da bi to dalje tolerirali. Ako on nije sporan, šta je onda sporno? Jer ako vas ja budem pitao, vi govorite 2 godine da se fantastično sarađujete, da je to dogovor na predsjedništvu i sve ostalo. Gospodine Čoviću, šta ste vi se uopće dogovorili? Pa evo, dogovorili smo se, pogledajte koliko smo sjednica predsjedništva, u brojima to je... A to je posao. To je brojka sa 2 nule. Svaka od tih sjednica iza sebe donijela odluke koje smo jednoglasno usvojili. Mm-hmm. Ili možemo ovako kontra pitanjem. Nađite jednu koja još čeka na usvajanje, mm-hmm, izuzev pregleda obrane, a koju nismo jednoglasno usvojili. E sad, da vas pitam, da, kao člana predsjedništva, predsjednika države, budućeg predsjednika, kao predsjednik HDZ-a, šta narod ima od toga? Pa narod jednostavno ima politiku da i predvodi u policiji. To je tako. To je čisto jedan aksiom o kojem moramo jednostavno svi razumjeti da je to naš način rada, ponašanja i tako dalje. Oni dobiju svako malo vremena da nas mogu provjeriti, testirati ono što smo obećali. Sad je ponovno to vrijeme i bojim se da upravo zbog tog vremena smo mi opet u nekoj takoj letargiji, odnosima koji upućuju na svađe, to su lokalni izbori. To je vrijeme kad neko treba kazati da li neko radi svoj posao, ne radi i tako dalje. Istina, ovo su lokalni izbori, ali kroz te lokalne izbore dobit ćemo mi odgovor, će biti vjerojatno i lokalni i opći, zajedno će biti 2018. godine. Narod će osjetiti dobro kroz sve reforme koje mi vodimo na način da stvarno vide da otvaramo radna mjesta, da mladi ljudi nemaju potrebu da odlaze vani, da će prepoznati kvalitet, nije to samo radno mjesto, nego kvalitet života, vrijednost života ovdje, vide svoju budućnost ovdje. Danas, naravno, to nije tako. Međutim, puno makroekonomski, mikroekonomski pokazatelja u Bosni i Hercegovini danas je takvi da upućuju na to da imamo svoju šansu. Istina, prošli mjesec imamo zaostajanje kada je u pitanju gospodarstvo, kada je u pitanju, ne znam, industrija u Federaciji Bosne i Hercegovine, što nije dobro, jer sve protekle, smo proteklo vrijeme smo imali jedan lagani rast. I ja sam uvjeren, kažem, da iz toga svega proizlazi to dobro. To je ono što može uraditi jedan političar. Ne ostati zarobljenik svoje političke opcije, svoje stranke, nego jednostavno okrenuti se i izaći jasno sa vizijom. Evo, to što ja večeras izlazim pa govorim o svim pitanjima u kojima treba. Neko će se složiti, neko neće. Ali to je moj stav i ja ću ga dosljedno provoditi i tamo kad sam na skupu, gdje se obraćam onima za koje očekujem da mi daju potporu i koji mi daju potporu, kao i kad sjedim s predstavnicima međunarodnih institucija, zajednica, ili kad sam s kolegama iz drugih, evo, zemalja, kao što smo bili ovih dana u Sarajevu. Vrlo jasan stav oko toga i tamo sam ja kazao, nama u Bosni i Hercegovini jedini put je euroatlantski put, za taj put nam danas nedostaje odlučnosti, snage i hrabrosti. Lokalni izbori su po meni bitniji nego opći izbori. Na kraju krajeva, gospodine Čoviću, od vas ili od bilo kojih člana predsjedništva veće ovlasti i veći budžet ima svaki gradonačelnik malo većeg grada? Pa, približno istine. To je tako. Tako je. Znate, je li vama kao stranci ti lokalni izbori su bitniji nego opći? Svaki izbori su bitni. Oni su provjera, jer mi smo imali, ne znam, ključna poruka koju smo slali prije 2 godine na izborima kad sam biran za člana predsjedništva je bilo da damo 7 odgovora na 7 ključnih životnih pitanja Bosne i Hercegovine. Ne samo hrvatskog naroda, naravno, prije svega hrvatskog naroda, ali Bosne i Hercegovine, od ekonomskih, socijalnih do ovih euroatlantskih. I ja sam uvjeren, recimo, da smo taj posao radili dosta dobro. Tamo gdje ga nismo stigli još uvijek odraditi, pokušavam staviti u reciprocitet našeg kapaciteta na terenu da provedemo stvari koje smo preuzeli, imamo li dovoljno ruka, dovoljno snage da to uradimo, jer dominantno je to vlada federacije gdje te stvari trebaju proći, jer tamo je taj operativni mehanizam. I ja sam uvjeren da ovi lokalni izbori za mene osobno, za ljude koji mene okružuju, znače jako puno. To je jedan test odgovornosti. Ja osobno, onog trenutka kad bi osjetio da sam izigrao svoje glasače, svoje ljude, sve one koji me slušaju, čak ne moraju biti moji glasači. Ja bi istog trenutka napustio ovo radno mjesto bez obzira je li to u sred kampanje ili je 2 godine do izbora. Znači, ne bi uopće dvojio oko toga. Jer za mene ovo je jedan veliki križ, jedna velika odgovornost prije svega, pa sve onda tek negdje nešto drugo. Jer, pa jednostavno,
takav odnos prema politici, prema poslu koji radim i evo, ja se tako dalje ponašati. Da smo mi normalna zemlja, ovo što se dogodilo u Sarajevu, Brdo Brijuni, gdje su došli predstavnici svih zemalja Jugoistočne Europe, bi bio regionalni događaj. Da. Ali pošto mi nismo nekako normalna zemlja, volio bi da mi vi pojasnite šta smo mi time dobili, tim sastankom koji je održan u Sarajevu. Sastanak je bio dosta dobar jer je bio vezan i sa liderima, iz ljudima iz biznisa, 100 njih iz ovih zemalja okruženja. Nažalost, na kraju smo čitavu priču transformirali u jednu izjavu gospodina Izetbegovića. Istina da sam ja bio za mikrofon, mjesto njega to nikad ne bi kazao. Pokušao vam poslije pojasniti reći čega je išao u tu problematiku. Malo ga je ponijelo, kako on kaže, ali jednostavno to je ono što sam malo prije rekao. Svi moramo biti svjesni odgovornosti, jer ta izjava je odmah imala za sebe izjavu koja je išla kroz, ne znam, tiskovnu konferenciju prije svega gospodina Nikolića, iza toga tiskovnu konferenciju gospodina Mladena Ivanića. I naravno, pošto smo zajedno to gledali, komentari su bili vrlo, vrlo žestoki u taj prostor gdje smo mi gledali s druge strane zida tu tiskovnu konferenciju. Tako da je zasjenilo sve. Međutim, ajmo stvari postaviti ovako, jer i to može biti spin. Bez obzira da li se nekom otela neka riječ, da li su ga emocije povukli i tako dalje. To je u kontekstu i one malo preizjave odnosa gospodina Izetbegovića i gospodina Ivanića. Šta bi prenijeli mediji da smo mi, ne znam, u zadnjih 20 dana usvojili 20 zakona koji su nam bitni za Europsku uniju? Ja mislim da je to bilo normalno, ne bi niko osporno. Na jedan ovakav izliv osjećaja, bez obzira što je kazao sad kod nas, svi su reagirali. Danas su i juče i ovih dana svi u komentarima, svi mediji su, svi portali su jednostavno preuzeli te informacije kao ključne iz procesa Brdo Brijuni koji smo organizirali ovdje, u koji se potrošilo pasta i puno novca i dosta truda da bi se organiziralo. Došli su vrlo ugledni ljudi i na kraju se to sve transformiralo u zadnjoj rečenici izjave na samom zatvaranju te konferencije, faktički na izjave za medije, u izjavi predsjedavajućeg predsjednika. Šta je predsjedavajući rekao? Govorite o tome da gledalci znaju. Pa on je rekao ono što je rekao, ne pada mi na pamet da ja prepričam. Ne pada mi na pamet da prepričam ono što je on rekao. To je njegov stav. Poslije smo mi privatno prokomentirali to. Ja osobno mislim da, kažem još jednom, moramo biti svjesni uloge koje imamo i ne obraćamo se. Ja sad ne govorim u ime hrvatskog naroda, u ime HDZ-a, u ime HNS koje predstavljam. Ja se predstavljam kao predsjednik države, odnosno član predsjedništva ove države i moram odgovarati za ovu državu i za sve njene žitelje. Jer gdje god odem vani, govorim za sve njih i to moram uvjeti svjesni. Bez obzira što bi ja u nekom trenutku kazao možda neke stvari i potpuno drugačije. Možda mnogo, što bi rekli, onako jasnije, oštrije i tako dalje, ali moramo biti svjesni uloge koje imamo. To je to. Recite mi, je li Turska prijatelj Bosne i Hercegovine? Pa ja je doživljavam tako. Sva iskušenja koja nas prate kroz koje, kakve izjave zadnjih 5, 10 ili 20 godina, amanete koji smo ili izjave o njima slušali u posljednje vrijeme. Ja sam siguran, razgovori koji sam ja imao sa predsjednikom Turske, već treći ili četvrti razgovor u zadnjih godinu dana, upućuju na to da imate s druge strane prijatelja koji želi pomoći. Naravno, tu se vode i velike borbe na ovom raskrižju puteva i različitih utjecaja i da treba biti vrlo obazriv oko svih aktivnosti koji se vode. Ko je mogao zamisliti, rećemo, da će Turska kao partner Rusiji srušiti ruski borbeni avion? Nezamislivo prije godinu dana, pa se taj avion ipak srušio. Pazite, u borbenim akcijama ili kako već, čak to i nisu bile borbene akcije, srušite jedan borbeni avion. U to vrijeme sam bio upravo u Istanbulu i Ankari i razgovarao i sa tadašnjim premijerom i s predsjednikom zajedno sa kolegama i razgovarali smo o tim stvarima. Znači, moramo biti svjesni tih uloga, utjecaja, značaja bošnjačke populacije za Tursku i tursku politiku i nemojmo to sve skupa podcijeniti. Zbog toga me raduje da ćemo mi u jednom, ne znam, krugu razgovora i Hrvatske, i Srbije, i Bosne i Hercegovine, i Turske pokušati na neki način spustiti lopticu i tu, jer mislim da takvi odnosi nikom ne donose dobro. Gospodine Čoviću, kako onda komentarišete govor Davutoglu na otvaranju Ferhadije u Banja Luci? Evo, nisam bio na otvaranju. Bio sam skoro siguran. Čuli ste sigurno za to? Naravno da sam slušao.
gledao sam sve skupa. Noć prije sam bio u Banja Luci, ali pošto sam bio i prije 7-8 dana prije toga u Zagrebu na 100. obljetnici Islamske zajednice, gore onda sam smatrao, evo, da sam dao taj doprinos i da ne moram baš biti na ovom događaju, ali sam osjećao da se tako nešto desi, iskreno sam osjećao. Gospodin Davutoglu je otišao sa svoje funkcije i poslao je poruke koje ponekad čujete i od gospodina Davutoglu i nekih drugih dužnosnika turske administracije u zadnjih 5 ili 6 godina. I to su te procjene da li znamo pravo vrijeme kazati ključnu poruku. Naravno, ohrabrio je jedan dio populacije Bosne i Hercegovine, zabrinuo drugi i time se ništa nije napravilo dobro u Bosni i Hercegovini. Zbog toga ja vjerujem da će gospodin Erdogan svojom politikom znati procijeniti što je Bosna i Hercegovina, koliko je bitno da znamo razumijete da tu postoje predstavnici 3 konstitutivnih naroda, naravno i svi koji se ne izjašnjavaju tako. Sad ćete vidjeti posle popisa koliko je ti koji se ne izjašnjavaju tako. Bojim se da će biti simbolično na postotak 2, što znači tu su predstavnici primarno 3 konstitutivna naroda i to moraju uvažavati i svi naši susjedi i svi naši prijatelji. Ali, gospodine Čoviću, kao građanin ove zemlje, ja hoću da mi budu prijatelji Srbija, Hrvatska i Crna Gora prije svega. Da, to i radimo. Pa tek onda malo dalje. To i radimo. Znači, ključni zadatak u vođenju vanjske politike koji smo i zacrtali, zapisali, ja apsolutno i provodio je Crna Gora, Srbija, Republika Hrvatska, 3 susjeda s kojima trebamo riješiti sva otvorena pitanja. Sa Crnom Gorom mislim da smo i riješili sve. Pa i pitanje granice, što niko nije uradio u Evropi bilateralno. A ko mala granica, lako je riješiti. Bez obzira na to, i tamo je bilo otvorenih pitanja i rasprava u parlamentu, potezanja, ne znam, povijesnih dokumenata i tako dalje. Znate o čemu se riješa to? To je pitanje završeno. Na isti način ja sam uvjeren da ćemo mi to pitanje riješiti sa Srbijom i sa Republikom Hrvatskom. I garancija dobrih odnosa između Republike Hrvatske i Srbije, budite uvjereni da su dobri odnosi unutar Bosne i Hercegovine između tih naroda. Bez toga jasno je da će se, kazao sam, u skupštinama i sabrom od raste polemike. Gospodine Čoviću, kao političar vi predstavljate hrvatski korpus u Bosni i Hercegovini u najvećoj mjeri, bez obzira što mogu neke minorne stranke reći nije bitno. Bošnjački korpus u Bosni i Hercegovini je objedinjen sa Fahrudinom Radončićem, SBB-om, SDA, Bakirom Izetbegovićem u Banja Luci i opšta tuča. Kako gledate na to? Pa bošnjački korpus nije objedinjen kroz te dvije stranke, ne možemo to pocijeniti. A ko je protiv? Pa, znači, ako govorimo o bošnjačkoj političkoj sceni, nemojte izuzeti SDP, kakav je danas organiziran u Hrvatskoj. Kažu, nisu bošnjačka partija. U želju da i ne povrijedim, ali tamo je 98% bošnjaka. Na sličan način možemo govoriti o drugim strankama građanske provijencije. I interesantno je da se ne izjašnjavaju zbog izjave Rejsa. Naravno da se ne izjašnjavaju. To vam pučuje puno drugih stvari. Znači, ili uzmite taktiku zadnjih 5 godina, bez obzira ko je na vlasti bio u Sarajevu, u ime te bošnjačke populacije, što god neko govorio i želio da je građanski ili nije građanski organiziran. I Bakir Izetbegović može kazati da je multietnička stranka, će naći bar jednog ili dva do predsjednika Hrvata, naći bar jednog do predsjednika Srbina, pa potom kod sebe. Nemaju postocima ništa više u ovim tobože građanskim strankama koje su davno prestale biti građanske. Ne želje da ih povrijedim. Ja bih volio da su one građanske i da zastupaju iz te pozicije, međutim, nažalost, nisu. I vidjeli ste taktiku. Kad je jedna od tih opcija u dogovoru s nama, oni su drugi protiv. Sad kad se dogovarate sa SDA i kad se dogovorimo sa SBB-om, budite uvjereni da će ovi biti a priori protiv. Bez obzira je li tema Mostar, ili tema sutra, ne znam, Sejdić-Finci, ili tema neka suštinska reforma, izmjena ustava ili ko zna čega. To je ta taktika. Može im biti, ja bih kazao, otprilike brojnošću, tom raspodjelom političkom, uvijek su spremni tobože jedne druge prozivati. Sad vi kad vodite razgovore recimo s kolegama iz SDA, počesto će kazati, pa znate, mi bi to sve dogovorili, ali prozivat će me, znam, sad su izbori, prozivat će nas ona druga strana. To je ta druga strana. I to je ta neobjedinjenost, ja bih rekao, Bošnjaka, bez želje da upliv pravim neke druge vrste, ali pitali ste, moram to pojasniti. Ja sam uvjeren da unutar hrvatskog naroda, kroz Hrvatski narodni sabor, istina, HDZ dominira, ali želimo uključiti sve stranke koji imaju bilo kakav parlamentarni utjecaj od najniže do najviše razine u Bosni i Hercegovini. To smo uspjeli, što god ko o tome govorio. Izlazimo s tim zajedničkim stavima i ja ću to nastaviti dalje raditi. Volio bih da na sličan način imamo okrupnjeno ili bar jedan značajan broj glasača kad je u pitanju i srpsko glasačko tijelo i bošnjačko glasačko tijelo. Mislim da je to garancija. Kažem još jednom, kad vidite popis stanovništva, kad izađu rezultati, jasno će vam biti da je to onda garancija te stabilnosti u Bosni i Hercegovini. Uostalo,
pogledajte referendumsko pitanje iz 91. šta god govorio neko o njemu, je li izlazio, glasovao, ne glasovao i tako dalje, kako ga god ko izvrtao. Vrlo precizno se referira pozicija jednakopravnosti muslimana, tada Srba i Hrvata, naravno i svih građana i nacionalnih manjina i tako dalje. Samo što počinje sa građanima, nema veze. Da, to vremeno je napravljeno kako je. Sad to sva koristi za sebe, ali rekao sam, kad vidite popis stanovništva, statistiku oko ovih nacionalnih kategorija, vidjet ćete da s pravom govorim Bošnjaka ili muslimana, kako se ko želi izjašnjavati, Srba i Hrvata. Ravnopravnost je osnova stabilnosti Bosne i Hercegovine. I ne samo Bosne i Hercegovine, to ne podcijenim. Rekli ste mi o tom bošnjačkom korpusu. Evo, ja mislim da je ujedinjen, da mogu donositi sve odluke ove dvije stranke. Vi to znate da mogu, da, ako hoće. Šta je sa srpskim korpusom? Vi na nivou države surađujete sa Savezom za promjene. Čest sa gost Banja Luke i Milorada Dodika. Možda ste vi, ajde recimo, čovjek koji može realno gledati na tu sliku. Kako gledate recimo na dva mitinga koja su bila u Banja Luci? Pa dobro, neću i komentirati. Sloboda da čisto se... Čisto politički nećete. Politički ostalo opet, ja bih rekao, dosta korektna slika. Mm-hmm. Od silnih očekivanja prije svega ni jedan incident. Nikakav nered. A mnogi su radili upravo da se desi nered. Za mene je to položilo. Onaj organizator prosvjeda i jednog i drugog ili zajedničkog je položio ispit u svakom smislu. To je odnos prema demokraciji. Kad imate takve skupove bilo gdje u Parizu, u Berlinu ili negdje drugo, to onda je normalno, demokratski. Kad se to dešava u Mostaru, Sarajevo i Banja Luci, onda je to tobože neki veliki problem. Položio se ispit što se toga tiče. Ali osobno mislim da nije se smjelo ući u vlast. Apsolutno, to je bio rizik i on se prakticira danas. Da imamo na različitim razinama vlasti suprotstavljene političke opcije. Možda i to neko htio tako? Pa naravno da je htio. Znači, nije, ja zato i govorim, nije se smjelo. Znači, o tome sam vrlo jasno govorio i tada, bez obzira, ne govorim koja je to opcija trebala biti. Ja sa gospodinom Dodikom imam izvanredne odnose, kao što želim imati sa svim drugim ljudima koji se u politici, jer to je jedini način. Ali se nije smjelo doći da imamo na jednoj razini vlasti jednu političku opciju ili grupu stranaka, na drugoj razini drugu političku opciju ili grupu stranaka. Kako neko misli da bez vlasti izvršne i zakonodavne Republike Srpske možemo ići u Europsku uniju i provoditi? Ne znam, to vi meni recite. Nikako. Što znači, morate sjediti s njima. Kako ćete bez odluke vlade bilo koji problem riješiti kad je u pitanju ekonomska politika, da, kad je u pitanju, ne znam, vođenje vanjske politike? Nezamislivo, apsolutno. Ako su oba mitinga, ja ih neću dijeliti, ako su oba mitinga bila, recimo, u ime naroda, a vi dolazite iz Sarajeva i direktan ste šef ministarskom vijeću. Po čemu se razlikuje stanje na nivou države od stanja u Republici Srpskoj ili u federaciji? Uopće nije bitno. Nije u čemu. Zašto onda nismo štrajkovali u Sarajevu? Svi na u ime države, naroda. Tako je. Na razini države imate jednu labaviju strukturu izvršnog djelovanja, izvršne vlasti. To nije klasična vlada, je ministarsko vijeće. Mnogo sadržajnije, zahtjevnije odluke za život ljudi se donose na entitetima. To je tako. I vlada Republike Srpske i vlada federacije imaju mnogo veću odgovornost, pa i sadržaj ustavni, kompetencije, nadležnosti u donošenju tih ključnih odluka i vjerojatno iz tih stvari, iz tih razloga se igralo na ovu kartu. Vijeće ministara u sklopu kao i predsjedništvo ima jednu ogromnu odgovornost za ono što ona radi. Evo, za ova pitanja o kojim smo malo prije razgovarali, kad je pitanje još euroatlantski put, iako nam moraju doći sadržaj od ozdo, to je taj mehanizam koordinacije, da imamo sve stavove, a da jednim glasom onda idemo ispred Bosne i Hercegovine, upravo vijeće ministara je trebalo položiti ispit mnogo zrelije u zadnjih 10 mjeseci nego što jeste. Vi možete samo izneti svoje političke stav. Promijeniti ih ne možete, je li tako? Promijeniti ne možemo jer to nije volja bilo kojeg pojedinca, nego kompromis ili dogovor ili zbroj političkih stavova. Takva je Bosna i Hercegovina. To je, nažalost, tako. Da smo u nekom drugom prostoru... Može li tako Bosna i Hercegovina funkcionirati, gospodine Čović? Mnogi zazivaju Dayton 2, mnogi zazivaju... oni pogotovo koji nisu prijatelji Republike Srpske, ukidanje Republike Srpske, ne znam, da ne govorimo o svim mogućim kombinacijama koje se mogu dogoditi. Bez obzira šta neko misli o Republici Srpskoj, šta neko misli o Daytonu, o Federaciji Bosne i Hercegovine, o županijama u Bosni i Hercegovini, to je naša realnost danas. Daytona 2 sigurno neće biti. Ali kogod kaže da će ga biti, vjerojatno priželjkuje grube promjene u odnosima, evo kako ste vi djelomično naznačili. Znači, to su danas naše realnosti. Tih promjena nema bez žitelja, političara,
koje će ti građani, ti žitelji, ti glasači izabrati i njihovog dogovora. Znači, nema promjene Ustava ako zato nije dvotrećinska većina iz RS, ako zato nije dvotrećinska većina iz Federacije, ako zato nije dvotrećinska većina Srba, da budem praktičan, u Domu naroda, Hrvata u Domu naroda, odnosno Bošnjaka u Domu naroda. Znači, promjena apsolutno nemoguća bez dogovora. Što znači, jedini put da neke stvari relaksiramo, pojednostavimo, ja mislim da je danas jedino realno, iako će ovo neko sad napast što ću ja kazati, jedino realno brzo te promjene napraviti unutar Federacije. Jer sve drugo mora imati volju ljudi koji sjede u Republici Srpskoj ili predstavljaju Republiku Srpsku. I to vam je ustavna kategorija. Ne možete napraviti bez SDA. Da, apsolutno ne. Ne treba se zanositi, apsolutno ne. Ali hajde da nešto, kad ste već spomenuli federaciju, da nešto progovorimo o onome što sam primijetio da su građani rekli. Predsjednik federacije, koji inače iz vaše stranke, je primio vlasnike kladionica. Šta je tu sporno? Pa volio bi ja da je on primio ljude koji igraju te listiće i koji su unesrećeni. Nije problem. Znači ovako, prvo, ja nikad nisam ušao u kladionicu i imam otklon od igara na sreću. Ne vjerujem u taj vid životnog bogatstva, jel? I nikad nisam ušao, ne bi znao to ispuniti. Međutim, to je dio sustava Bosne i Hercegovine. Ja mislim da je to najveća pošast koja danas postoji ovdje, najveći porok koji postoji. To je bolest, da budem vrlo praktičan, koja će se mnogo teže liječiti nego narkomanija, alkoholizam ili ne znam neki drugi od tih poroka. Neko i puši, pa možemo i to nazvati porokom. Ali mi imamo zakone u Bosni i Hercegovini. I jedini put da neke odnose promijenimo, jer to trebamo gledati također kao novac. I cigare ubijaju. Pa je danas duvanska industrija jedna od najprofitabilnijih ili najvećih doprinosa proračunima najbogatijih zemalja svijeta. Ista stvar je u igrama na sreću. Nađete jako puno destinacija u svijetu koji upravo na tim igrama ili sličnim igrama prave bogatstvo. To su turističke destinacije. Čitav svijet se oblikao na taj način. Znači, ja se s tim baš pretjerano ne slažem. Međutim, sad mi govorimo o biznisu, o gospodarstvu. Neko je pokušao zbog toga što ima, ja bih rekao, vjerska opredjeljenja prema nekim od tih poroka kakva ima i koja poštujem do kraja. I hođu u našega imama koji je oblagaju govorio što misli o igrama na sreću, kad je rekao da je manji grijeh pojest ne znam koliko krmetine nego otići u kladioncu. Razumijem ga kao tako. Ali to nije način da mi na taj način djelujemo unutar vođenja izvršne vlasti. Marinko Čavara je primio predstavnike biznismena, gospodarstvenika koji vode taj posao. Kao što je mogao primiti predstavnik, ne znam, 100 hotelijera u Bosni i Hercegovini koji unutar svoje kuće ima isti takav posao. Jer to su ljudi koji su tražili jedan takav prijem. Pa ko bi trebao primiti tako nek predsjednik federacije? Pogotovo kad su shvatili da odjednom postoji krajnje politički utjecaj na tako nešto. Znači, na bilo koji način. Ja osobno, Marinko Čavara ili HDZ, ne želi se miješati u te stvari ili štititi nekoga. Ali nećemo dozvoliti, ako smo parlamentarna većina u federaciji, da neko izvan sustava federacije pokušava kreirati taj dio zakonodavstva, izmjena i dopuna zakona koji se odnose na igru na sreću. Ili možemo to postaviti na drugi način, ili to nekog drugog štitimo u tom istom projektu, ogromnom jednom biznisu koji donosi veoma visok, odnosno veoma značajan novac za proračun federacije. Ja sam siguran, i to smo uradili tako. Ministrica financija, kompetentna, vlada federacije treba dati prijedlog zakona izmjene dopuna kad su u pitanju na sreću i to ide negdje u parlamentarnu proceduru. Na kraju smo emisije, gospodine. I to je jedini razlog, moram oko ovoga, jer oko ovoga ima jako puno špekulacija. Danas sam pročitao da je to čak dio nagodbe oko objave popisa ili ove metodologije sa bošnjačkom stranom. Teorije zavjere. Teorija zavjere, pa evo da ne ulazim u to. Jednom sam vas nazvao visokim predstavnikom u Bosni i Hercegovini. Još uvijek mislim da ste to. Hoćete li raditi na pomirenju politika u Bosni i Hercegovini? Kratko, molim vas. Ja to stalno radim i radit ću dalje. Hvala lijepo što ste bili gost emisije Telling na RTRS-u i drago mi je da sam s vama počeo ovaj serijal. Poštovani gledalci, ostanite uz program Radio Televizije Republike Srpske. Gospodine Čović, dobrodošli. Bolje vas našao. Dugo pratim vaš politički rad i nisam kod vas primijetio toliku euforiju kao što je bilo u prvom mjesecu ove godine, pogotovo u drugom i 14. drugog kada ste predali aplikaciju za ulazak u Europsku uniju. Šta se dogodilo među vremenu? Pa sa razlogom, i euforija i optimizam, jer ja mislim da smo zaslužili da i sve naše žitelje Bosne i Hercegovine na jedan primjeren način dovedemo u poziciju da osjećaju ono što radimo, i koliko god to bilo teško, u tom trenutku je to izgledalo uistinu dobro. Otvorila se vrata Brisela. Iz Brisela su odjednom počeli dolaziti pozitivni komentari, ali evo, zadnjih 10-15 dana, možda je koji dan duže, ponovno smo u jednom zastoju, u jednoj laganoj krizi.
Zbog čega je ta kriza? Koliko se sjećam, govorili ste mi tada kako imate namjeru oformiti tim 200 mladih ljudi koji ćete zaposliti, koji govore dva jezika. Ja sam bio malo skeptik i rekao sam vam kada predsjedavanje preuzme Bakir Izetbegović da će biti određenih problema. Ovih dana je Incko izjavio da Bosna i Hercegovina nije zaslužila da preda aplikaciju. Krupne su to riječi visokog predstavnika, pogotovo ako znamo da on neće nešto reći ako nema saglasnost Brisela. Da, ali kad visoki predstavnik nešto kaže, a ima ovlasti i ulogu Bosni i Hercegovini zadnjih 20 godina kako ima, onda to je nekakva zajednička odgovornost. Treba u istinu malo drugačije oko toga promišljati. Uz uvažavanje gospodina Valentina Incka, ja mislim da je Bosna i Hercegovina itekako zaslužila ovu aplikaciju. Ovisi čime to upoređujemo. Ako vidimo današnje članice Europske unije, pa puno parametara, jedan dio njih i danas nisu daleko otišli od Bosne i Hercegovine. Ako ćemo to upoređivati, onda ja mislim da smo mi itekako zaslužili ovu aplikaciju. Druga stvar, ovo je samo aplikacija. Iz aplikacije, evo, ja se nadam u narednih mjesec dana da ide taj pozitivan odgovor, a tek onda ide odgovor na pitanja, eventualni kandidatski status i ko zna koliko u tim poglavljima njih 34 ili ko zna koliko će ih biti za nas. Može to trajati kao u Turskoj, evo vidite koliko traje taj dio kandidatskog statusa za neke druge, možda neko kraće vrijeme, ali jedno vrijeme iskušenja i ja ne vidim da smo mi trebali u fazi predaje zahtjeva za članstvo imati uređenu Bosnu i Hercegovinu kakva je, ne znam, neka stabilna danas članica Europske unije. Do toga tek trebamo doći kroz ove aktivnosti koje slijede. Tako da sam ja uvjeren da smo mi u pravo vrijeme predali aplikaciju, možda smo to trebali uraditi ranije, jer ja duboko vjerujem da će nas ona sama po sebi, kad dobijemo ovaj pozitivni odgovor i upitnik, natjerati da neke stvari više nećemo moći stavljati pod tepih, izbjegavati svoje obaveze ili tražiti neku alibi politiku koja je kod nas, evo, ponovno danas na sceni. Ali do koga je, čija je odgovornost što Bosna i Hercegovina uporno stoji, ili da bude malo i konkretni, ide nazad, ide u rikverc? Pa to je problem. Nije problem da ona stoji. Znači, uhvatili smo jedan zamah. Problem je što u nekim stvarima možemo otići nazad. I da li je razlog ovih 5 ili 6 mjeseci pred lokalne izbore, kad se obično prave izjave koje bi trebali mobilizirati nekakva glasačka tijela na jednoj, drugoj ili petoj strani, sasvim je svejedno, ili je zamor materijala, ili je neprilagođenost onog što radimo ulogama koje smo preuzeli. Predsjedništvo danas je na sebe preuzelo jednu krajnje veliku odgovornost i to vrijeme predsjedavanja u kojem sam ja bio 8 mjeseci, ja sam to tako shvatio i za to vrijeme sam, ne znam, obišao 20 zemalja, ostvario jedan ambijent, bio bar 8 puta u Briselu, kako bi se na neki način ohrabrili oni koji su trebali donositi odluke i kad su došli u poziciju da preuzmu naš zahtjev. Vidjeli ste ko nas je sve tamo dočekao. Tim tempom moramo nastaviti, taj tempo se ne može ublažiti. Bez obzira na lokalne izbore, bez obzira na iskušenja koje nas dalje čekaju, mi moramo stvarati jedan potpuno drugačiji ambijent u Bosni i Hercegovini od onog kojeg imamo zadnjih mjesec dva dana. Sluškujući priču europskih parlamentaraca, pogotovo iz Hrvatske, i oni su skeptici. Žele Bosnu i Hercegovinu u Europskoj uniji, ali jednostavno to ne ide. Mislite li i dalje da smo na pravom putu i što treba uraditi da taj put bude barem malo brži? Pa evo, ja sam prije 5-6 dana razgovarao sa ključnim ljudima diplomacije Slovačke koji će preuzeti od 1.7. predsjedavanja Europskom unijom i želio sam upravo u najdirektnijem razgovoru čuti što su potrebni koraci danas, svjesni da ti ljudi znaju dobro kakvi su odnosi u Bosni i Hercegovini, dugo su vremena proveli s nama, prijatelji su, imaju opredljenost ka proširenju, nisu zatvoreni kao neke druge članice Europske unije i došli smo do toga da trebamo dvije stvari završiti. Jedna je mehanizam koordinacije i uvjerili smo se tada da je nužno 2 ili 3 koraka napraviti u pregovorima koji se završavaju sa vladom Republike Srpske, sa gospođom Cvijanović i da taj posao bude završen. I druga je stvar, prilagodba SPP-u. Također, predsjedništvo i vijeće ministara ima obavezu da u narednih 5-6 dana to završi. To je sad obaveza i vijeća ministara i predsjedništva. Nikakvo prolongiranje i čekanje da izbori prođu pa da onda sa takvim aktivnostima izađemo. Ako te dvije stvari završimo, ja sam dobio apsolutno uvjeravanja da će na ministarskom sastanku 13.7. doći do te pozitivne ocjene onog što smo uradili i da ćemo onda krenuti u jednu aktivnost odgovora na taj upitnik. Jedna od stvari koje Bosna i Hercegovina mora uraditi i treba uraditi je sad, je li je uradila ili nije, i popis stanovništva. Taj popis stanovništva je razjedinio i predsjedništvo
Je li to baš moralo biti ovako kako je bilo? Apsolutno nije moralo biti, kao što nije moralo biti čitava silna rasprava o mehanizma koordinacije koju vodimo zadnjih godinu dana, jer smo te stvari usuglasili u strukturi ljudi koji su za to bili zaduženi, a onda se odjednom pojavi jedna potreba da neko napravi malo nekog otklona ili da nešto sitno profitira. Što se tiče popisa stanovništva, on nama za pozitivan odgovor ne treba, ali će nam i tekako trebati za onu statistiku nužnu o Bosni i Hercegovini, kako ćete napraviti odgovor ako nemate ključne podatke koji su vjerodostojni, a vjerodostojnost se upravo mjeri upravo tim popisom stanovništva na kojeg smo mi čekali od 1991. godine. E sad, ono što se uradilo je odudarlo od duha dogovora i klime koji smo napravili samo 7 ili 8 dana prije. Ja mislim da smo tu napravili jednu pogrešku. Sad treba vidjeti kako iz nje izaći. A gospodin Ivanić kaže da ste mu zabili nož u leđa. Ja mogu da iščitavam da se sumnja kako postoji koalicija Bošnjačko-Hrvatska protiv Srba. I da je gospodin Jukić to iznio podatke o popisu i da ste vi znali za njih. Prvo da se pitam, jeste znali uopće da će popis biti objavljen? Znači, popis nije objavljen, on će tek objavljivati pitanje metodologije. Tek bi se sad na osnovu metodologije koja je stavljena danas na svjetlo javnosti, ova rasprava se vodi oko te metodologije, mi trebali doći do podataka. Zanimljivo su dvije stvari. Jedna je kako neko zna stvarno što će biti objavljeno na usvojenoj metodologiji, ako su ti podaci do sad bili tajni. Evidentno u ovoj zemlji ništa nije tajna, evidentno se špekulira, krši zakon, to su kaznena djela također. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija je odgovor na direktno vaše pitanje. Znači, svi smo mi uključeni bili zadnjih 5 ili 6 mjeseci, jer sam popis se čak stavlja u kontekst naših preduvjeta za predaju zahtjeva za članstvo, ako se sjećate, 12. prvog mjeseca. Pa i tada kad sam ja govorio, rekao sam da mi to možemo završiti. Znači, objavljeno je na desetke i desetke razgovora predstavnika RS-a, Federacije Razne Bosne i Hercegovine i činilo mi se da smo vrlo blizu rješenja. Međutim, na direktno pitanje da li sam znao da će gospodin Jukić to objaviti taj dan, ja sam bio u Lurdu, nisam apsolutno znao i mislim da bez obzira na to što ja mislim o metodologiji i o načinu razgovora koji smo vodili, da je trebalo malo više sluha, jer smo pred otprilike ovo dogovor oko same metodologije imali sastanke ovih stranaka gdje smo zauzeli jedan stav kojom dinamikom i kako ćemo riješiti pitanje 1.7. kao onog roka koji je u zakonu definiran kao rok kad se treba objaviti rezultati popisa. A da li je gospodin Jukić objavio to što je objavio metodologiju, kako vi kažete, po pritisku tužiteljstva Bosne i Hercegovine, jer išle su poprilično oštre prijetnje iz tužilaštva ako se to ne uradi, da je, ne znam, 50 miliona konvertibilnih maraka proćerdano ni u šta, da neko mora odgovarati i tako dalje. Ili je to bilo nužno zlo do kojeg se moralo doći ovih dana? Pa ja ne vjerujem da je to pritisak tužiteljstva. Jer ako je to, onda smo u problema, ozbiljnih problema, svi skupa. I ja sam uvjeren da ljudi iz tužiteljstva na taj način nisu uopće razgovarali. I nemam pojma o čemu su uopće razgovarali, ali vjerujem da to nije razlog. Razlog je nešto drugo, da se već jedno mjesec ili dva dana u svim medijima vodi rasprava oko toga kako je upravo, ja mislim da je to problem, kako je upravo direktor agencije na razini Bosne i Hercegovine, najodgovorniji i tako dalje, pa ste slušali predsjedavajućeg vijeća ministara gdje poziva gospodina Jukića to govori, pa ste slušali, ne znam, ministra Adila Osmanovića to govori, pa i sve druge SDA-ove ministre na razini Bosne i Hercegovine koji su na sličan način zadnjih 15-20 dana u kontinuitetu pravili pritisak. I to sam ja u raspravi kad smo sjedili zajedno i gospodin Ivanić i Bosić i Zedbegović i, ne znam, Denis Zvizdić vrlo jasno kazao. Mislim da to nije način ako želimo, i šta smo s time dobili? Sad smo napravili nesporazum koji će nas u biti zadržati na ovom mjestu ili čak vratiti nazad, kako ste kazali, umjesto da smo išli mnogo brže naprijed. Indikativna izjava člana predsjedništva iz reda srpskog naroda Mladena Ivanića koji je rekao: nemojte se čuditi mojim budućim potezima. Ne znam što je po tim mislio reći Mladen. Ja sam s njim razgovarao ovih dana. Ja mislim da je pretjerano brzo reagirao na način da mu je neko, kako on kaže, okrenuo leđa, on je to koristio malo drugačije izraze, evo ja i neću ponoviti, jer to stvarno ne odgovara stvarnosti. Znači, nikad na bilo koji način ja i predstavnici SDA nismo razgovarali da ovakvu
aktivnost napravimo, znači tog dijela uopće nema i mislim da treba te stvari staviti u razgovorima svih nas zajedno na sto, raspraviti, pogledati jedan drugima u oči i doći, a ja mislim da smo dobrim dijelom to već eliminirali, tako da dva člana predsjedništva nisu na bilo koji način djelovali protiv jednoga, čak vidim špekulacije da neki znaju radi čega smo to uradili i tako dalje, znači najodgovornije govorim da tog primjesa takve jedne aktivnosti apsolutno nema, da smo napravili po meni jedan pogrešan potez, ne mislim u sadržaju, nego vremenski i na drugi način. Znači morali smo pripremiti čitavu aktivnost pa onda je odraditi. Mislite li da će doći do trusnog djelovanja političkog u samom predsjedništvu? Pa ne bi smjelo. Mi smo znači dva puna ciklusa u predsjedavanju gospodina Ivanića držali se vrlo jasnog načela. Nema preglasavanja, nema čak ni dogovornog preglasavanja, izuzmanja stava. U predsjedavanju, dok sam ja bio 8 mjeseci, tog smo se slijepo držali, čak je bilo nekako dogovora ili želje da se dogovorimo, ajde da jedan ostane uzdržan, da neke stvari riješimo. Insistirao sam na tom jedinstvu predsjedništva. To će Bakir također morati uraditi. Sad je po meni najviša odgovornost na njemu, on je predsjedatelj, naravno, tu smo zajedno, ali on je predsjedatelj, on daje ton i on će morati naći recept kako sa gospodina Ivanića uvjeriti da nije bilo nikakvih, evo ja sam rekao vrlo jasno što mislim o ovome, ne samo oko ovog pitanja, nego i nekih drugih, i da vratimo stvari tamo gdje im je mjesto predsjedništvo, se ne bi smjelo na bilo koji način preglasavati, jer ako se to desi, znate vi, onda imate vitalni nacionalni interes, onda imate druge rasprave i to je onda početak ulaska u neko područje rada kakva smo imali u zadnjih 10 godina, koje neće donijeti ništa dobro. Ali vi ste predsjednik HDZ-a, gospodin Izetbegović je predsjednik SDA. Imate li osjećaj da je Ivaniću nanešena politička šteta u Republici Srpskoj? Jer nakon ovakve odluke zvanična politika u Republici Srpskoj može likovati. I kao što se često događa u Banja Luci, neko može biti proglašen i neprijateljem države. Ne mislim, može biti obrnuto. Ajmo stvari postaviti ovako, da je upravo urađeno da bi gospodin Ivanić ojačao svoju političku poziciju, iako je se on izdvojio s liderske pozicije stranke, prepustio je gospodinu Borenoviću. Mogla bi kalkulacija biti malo drugačija sa spinom koji kaže idemo ojačati gospodina Ivanića, da pa sad pokaže da je pravi borac za Republiku Srpsku u predsjedništvu, da ovi izvijeća ministar na sličan način djeluju i tako dalje. Zašto ne bi na taj način postavili stvari? Dobro, zato što ste optimista, vjerovatno. Pa ja to postavljam i ovako, jer partnerstvo SDA i Saveza za promjene, kako su ga definirali, je vrlo jako partnerstvo. Ja sam se to partnerstvo samo priključio kao takvom i vrlo profesionalno odrađujem ono što sam prihvatio. Tako da ja vjerujem da će on između sebe naći rješenja. Dok smo na terenu te politike Republike Srpske, još jedna me stvar živo interesira. Vi se niste oglasili o slučaju Komarica, ako postoji slučaj Komarica. Pa evo, vi ste odgovorili, zar postoji slučaj Komarica? Ja imam istječen takav dojam. Da. Više ne znam da li treba Dodika Brant od Komarica ili Komarica od Dodika, da li Banja Luku od Komarice, Komarica od Banja Luke, Dodika od Ljubića i Karamerka i tako u krug. Znači, što nam je to trebalo? Apsolutno nam nije trebalo. Proizvršeni otac biskup je kazao, to nisam ni čuo što je kazao, pa je poslije to čak i demantirano da je izvučeno iz konteksta, ne znam, izjava koja je, kada je zatražena ta isprika. Ja osobno mislim da mi političari na bilo koji način se ne smijemo uplitati u izjave vjerskih lidera. Jer, hoću li isto morati večeras odgovarati na izjave Rejsa? Malo kasnije hoćete, da. Pa, znači, moramo se ostaviti po strani. Neka svako radi svoj posao. Ja imam jedno vrlo jasno osjetilo prema Blajburgu, prema vremenu 41. i 45. i oko toga imam vrlo jasan stav, kao što imam vrlo jasan odnos i prema 90. 90.